Advent. Vreme na izčakuvanje. Susret Marije i Elizabete u Evanđelju nije jedan običan susret, nego je susret koji predstavlja svaki susret kršćanina. Je susret vjere, je susret nade, je susret iščekivanja. U tom susretu ne susreću se samo Marija i Elizabeta, nego Isus Krist i Ivan Krstitelj. I u tom susretu Marija i Elizabeta prepoznaju Božje djelo u njihovom životu, raduju se. To je susret gdje one blagoslovljaju Gospodina, gdje one prepoznaju da je Bog bio vjeran u njihovom životu. Zato je ovaj susret i susret ljubavi. Što je Mariju potaknulo da ostavi svoj dom u Nazaretu i da ide daleko u Ain Harem, u gorje? Iako je bila trudna, sigurno je to bila ljubav. Sigurno je to bila ljubav koja je bila u njoj, koja je rasla u njoj, koja nije ostavila koja nije dala da bude na miru, da sjedi u svojoj kući, nego je potaknula da izađe, da učini jednu žrtvu, kako bi susrela nekoga drugoga, kako bi ovoga Krista koji nosi u svome tijelu nosila drugome. Nije htjela to držati za sebe, nije htjela da to bude nešto tajno, nešto samo za nju, nego je odmah išla radosno svojoj rođakinji Elizabeti. I anđeo rekao je da je i njezina rođakinja trudna, da je i Bog nešto učinio u njezinom životu. Zato vjerujem da je ona bila radoznala, da je htjela vidjeti to Božje djelo u životu svoje rođakinje. Braćo i sestre, to je ono što nam Gospodin danas govori, na što nas Gospodin danas potiče. Da Isus Krist, koji već živi u nama, koji je već prisutan u nama, ne bude samo nešto naše, ne bude samo nešto što smo mi primili i držimo za sebe, nego da to nosimo i drugima. Da ovaj Isus Krist bude među nama. Svaki susret je stvar zajedništva. Je nešto divno, jer u svakom susretu mi možemo prepoznati Isusa Krista u drugome. Zato kršćanstvo nije individualna religija. Nije nešto što smo mi primili i držimo za sebe. Isto nije jedno stanje gdje smo mi možda u jednom stanju radosti i onda to proživljavamo sami. Ne, uvijek u kršćanstvu našu radost dijelimo sa drugima. Uvijek Isusa Krista nosimo drugima. Uvijek izlazimo iz naših kuća. Uvijek imamo ovaj žar za evangelizaciju, za navještanje. Da to ne bude samo Božje djelo koje je Bog učinio u našem životu, nego da možemo uvijek dijeliti iskustvo Božje ljubavi s drugima. Neka to bude stvarno jedan poticaj svakog od nas, da u ove dane, kad se bliži Božić, ne budemo statični, nego da budemo stvarno otvoreni za odnose, da izađemo u susret. Osobito onima oko nas koji su najpotrebniji, koji su siromašni, koji možda nisu
još susret Isusa Krista, da i njima preko ovih susreta navijestimo da dolazi naš Spasitelj. Amen. Čitamo iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. Ansel Grun. Noćna tišina. Spavanje nije samo nužno potreban odmor za tijelo, već i za dušu. Za vrijeme spavanja duša se kreće nekim nepoznatim svijetovima. Nesvjesno postaje aktivno, javlja se u snovima. Stvarnost snova ili nesvjesnog stanja jednako je stvarna kao i stvarnost svjesnog stanja. Želimo li zdravo živjeti, moramo uza sve ostalo paziti i na stvarnost svojih snova. Svoje snove trebamo osluškivati. U snovima naša podsvijest tumači i komentira dnevne događaje i naše trenutno stanje na putu našeg čovjekovanja. Tom tumačenju moramo posvetiti doličnu pažnju. Naime, naš svjesni pogled na stvari često je vrlo jednostran. U snu možemo prepoznati što se tijekom dana doista dogodilo i kakvo značenje imaju ti događaji za nas. U snu možemo također osjetiti kako je općenito s nama. U slikama nam podsvijesti govori kakva je naša trenutna situacija, gdje su stranputice, a gdje je pravi put, kakav je naš odnos prema Bogu, jesmo li pred njim zatvoreni ili otvoreni i kakve bi korake trebali poduzeti. Osluškivanje svojih snova čuva nas na duhovnom putu od opasnosti da živimo daleko od istine i daleko od Boga. Za vrijeme spavanja mi smo prema židovskom misliocu Vinrebu uronjeni u vlastitu stvarnost. Pridružujemo se božanskom životu. U snu govori Bog našim srcima. Prikradamo se području božanske intimnosti. Stoga su monasi visoko cijenili silentium nocturnum. Noćna tišina daje spavanju i snu spasenski i sveti prostor kojeg je antika pretvorila u hramsko spavanje. Noćna tišina djeluje na čovjeka nada sve dobro. Usred noćne tišine silazi k nama božanska riječ i kuca na naše unutarnje uho. Božićna liturgija vidi tu noćnu tišinu kao mjesto na kojemu je Krist sišao s neba i postao čovjekom. Advent. Vrijeme na iščekivanje.